ja bih rekao standardno, danas je opet najzanimljivija tačka bila vijećnička pitanja. Moram opet izraziti žaljenje što je način gdje to opravdano danas opet je osutan i na neki način budem uskraćeni za određene povratne informacije, bih rekao najdugovornijeg čovjeka općine. S druge strane, ono što je bitno za isteći kao činjenica na ovoj sjednici, da je ovo bila sjednica u kojoj su dodijeljena i općinska priznanja, znači povodom dana općine 23. februara. Mi kao klub Stranke demokratske akcije smo iznijeli svoje stavove. Tu mi nismo naravno bili jednoglasni kad su sva općinska priznanja, nismo tamo bili suglašni, tako da smo i sukladno tome smo se i odredili. Možda su to u stvari i najbitnije stvari. Naravno, to još ovdje istakao činjenicu da je na današnjoj sjednici donešena odluka o raspisivanju javnog oglasa za upražnjavanje, odnosno za članove nadzorni i upravni odbor javnih poduzeća i ustavno područje naše općine. I u tom smislu, znači, to je procedura koju provode općinsko vijeće na prijedlog, znači, ovlaštenog predlagača općinskog načelnika i oglas će biti otvoren 15 dana, pa svi građani koji smatraju, znači, koji ispunjavaju uslove, moći će se prijaviti.